Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Rascvjetana djetelina. Prelijepi cvjetići u roza boji. Lijepi cvjetići, lijepi listići djeteline. Cvjetići privlače pčelice. U djetelinu je zalutao i jedan plavi cvjetić vida. Djetelina odmara oči. Tu su i tratinčice. I cvjetići vida. Sad ćemo hopnit. Hop. Predivni cvjetić. Predivna djetelina. Do sljedećeg susreta.